Pozdrav moji youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drifta. Danas naravno nastavljamo sa engine buildom. Stigla mi je hrpa novih dijelova, tako da ću vam pokazati šta mi je stiglo. Ovdje imamo veliki intercooler. Ovdje nam je usisna grana, aluminijska, zajedno sa klapnom gasa. Gledaj ti kolika klapna, a? Promjer klapne mislim 96 ili 96 i nešto sitno. To će biti više nego dovoljno za naše potrebe. Dobili smo sa usisnom granom također i fuel rail, magistralu goriva. Ona ide ovdje kod injektora. Dakle, injektori se stavljaju na ove rupice direkt u usis. Sad vjerojatno se pitate zašto sam uzimao drugu usisnu granu ako imam original njegovu. Prvo, njegova je plastična i nije predviđena za turbo. Nisam siguran koliko može trpiti uopće pritiska, a kao što znate mi stavljamo turbo i u usisnoj grani će biti uvijek 1 do 1,5 pritiska. Također ova usisna grana ima puno veći protok jer su ovi otvori veći nego na onoj stok, odnosno onoj plastičnoj, original njegovoj. Tako da je to što se tiče usisne grane i ovog paketa. Idemo na drugi. Ovdje imamo 2 metra PTFE crijeva, a jesu ga odrezali. Svaka im čast. Koristit ćemo je za ulje, odnosno dovod do hladnjaka ulja. Ovdje imamo NGK bobine, 6 komada. Jako široka im je primjena, recimo koriste se u Audi R8. Mislim da mogu davati do 40.000 V, nisam sam 100% siguran. Također imamo cijevi aluminijske, koljena koje kakva i ravne cijevi za dovod zraka od turba do intercoolera i od intercoolera do usisne grane. 76 mm promjer. Ovdje je jedna ravna cijev od nehrđajućeg čelika. Također 76 mm, koristit ćemo je za auspuh, odnosno odvod zraka iz turba. Još jedna aluminijska cijev, hladnjak za ulje koji ćemo spajati s ovim tu crijevima. Na AN10 fitting je 2 komada. Kad dođemo do spajanja objasnit ću vam točno što su AN fittings i kako da znate koji fitting vam treba za vaš sustav. Imamo 2 ovakva hladnjaka. Jedan će biti za hlađenje ulja u motoru, drugi će biti za hlađenje servo ulja. 19 redi su, nisam napomenuo. Ovdje imamo razna silikonska crijeva, također za spajanje turba zajedno s motorom. 76 mm, ovdje je reducer sa turba na 76 mm. Koljeno 76 mm od nehrđajućeg čelika za odvod zraka iz turba. Ovo nam je adapter za kućište filtera, također 2 AN10 fittinga. Njega spajamo sa ovim crijevom na onaj hladnjak, tako da nam se ulje iz motora može doći u hladnjaka, ohladiti se i vratiti nazad u motor. 6 injektora, evo kako on izgleda, malecki. Injektori su 980 kubika, što znači da mogu u jednoj minuti izbaciti 980 kubnih centimetara goriva. Zašto sam njih uzeo? Imaju proračuni, to ću vam pokazati možda u današnjem videu. A ako stignemo, ako ne stignemo, onda ću vam u nekom od sljedećih videa ispričati, odnosno pokazati proračune. Blow off ventil, on se spaja na usisnu granu prije klapne gasa. Također ću objasniti u jednom od videa čemu služi, kako se spaja, odnosno kako funkcionira. Ovdje imamo Westgate, spaja se na ispušnu granu prije turba, također u jednom od videa objasnim čemu služi. Dobili smo tu s njim zajedno V-bandove, odnosno šelnice za spajanje itd. Ovdje je još jedan V-band za spajanje ispušne grane zajedno s turbom. Treba mi još stići par dijelova, nisu imali na stanju, poput ispušne grane i slično. I šećer na kraju, dame i gospođo, turbo, da. Vidim vam turbo, a? PSR-ov turbo, to je kopija Garretta 3071 generacija 2, dakle identične su dimenzije. Čak imate negdje na YouTube gdje tip prebacuje kućište sa Garretta na ovaj, usisno ispušno, i sa ovog turba na Garrettov i paše sve ono u bobu. Zašto se odlučio za ovaj turbo? Pa ja, jer je jeftiniji. Garrettov je mislim oko 1700 eura, tako nešto, što mi je previše. Obradit ćemo u jednom videu i turbo, navodno ide do nekih 650 konja. Ovdje gore imate dovod ulja, dolje odvod ulja, imate dovod vode, odnosno hlađenja i odvod hlađenja. Ne znam sad točno dimenzije na pamet, stavit ću vam ovdje negdje na ekran da vidite o čemu se radi, to jest koji je turbo u pitanju. S njime dobijete i V-band i ovu prirodnicu, brtvu za ispušnu granu i ove spojeve za ulje.
Ništa, odmah se bacamo na posao, tako da krećemo skidat bobine, senzor temperature, senzor usisne bregaste, senzor radilice i senzor ispušne bregaste. Probat ću vam detaljno objasniti kako koji senzor funkcionira, također bobine. A ništa, bacimo se na posao. Prvo ćemo skinuti bobine, one se drže ovdje na desetkama. Dvanaest komada su istih dimenzija. Tako da imamo sve lijepo organizirano. Nije bilo manje vrećica, znam da ćete svi sad pitati zašto tolika vrećica, ali šta je tu je. I sad bobine samo redom čupamo, evo kako vam bobina izgleda. Dakle, ovdje unutra vam je svječica, zapravo bobina sjedne na svječicu. Možete ovdje vidjeti datum, 29.9.99, dakle original su još uvijek na njemu, nije niko ništa mijenjao. Ako nekom slučaju traju bobine, nek se slobodno javi, ispravne su. Možete vidjeti da ove nove koje sam uzeo imaju zapravo 4 pina, one imaju 3 pina, još postoji sa 2 pina, ali njihova uloga je identična. Objasnit ćemo sad kako ove recimo NGK-ove 5014 zapravo rade. Dakle, imamo sljedeću situaciju. Ovo je naš konektor. Ovo su nam zavojnice. Ovdje nam spojen ground, također ground na ECU. Ovdje spajamo 12 V, ovdje nam je signal ECU-a. Ovo je pojednostavljena šema i ovdje nam se spaja naša svječica. Dobijemo iskru. Dakle, ovdje imamo konstantno napajanje i ovdje imamo recimo elektroprekidač, odnosno nekakav tranzistor, da li Darlingtonov spoj ili nešto treće, nije ni bitno. I on zatvara ovaj ground tek kada mi sa ECU-a pošaljemo signal, što bi značilo da ovdje krene teći struja. U ovoj zavojnici se inducira napon. Samim tim što se inducira napon, imate ovu drugu zavojnicu koja zapravo proizvodi, ovo zapravo možete gledati kao transformator. Dakle, sa malim naponom dobijemo recimo 10, 20, 30, 40 kV, pomoću kojeg zapravo palimo ovdje iskru na svječici. Dakle, kad damo komandu na ECU da se ova masa spoji, ovdje se inducira napon, isključimo komandu, ovdje se inducira napon jer je ovdje magnetska jezgra i taj napon se zapravo isprazni preko vaše svječice. I ta iskra vam zapravo zapali smjesu unutar cilindra i događa se eksplozija. Znači, ova sva elektronika je zapravo unutar bobine. Dalje skidamo senzor temperature. Evo kako vam on izgleda. Dakle, ima samo dvije žice. On je zapravo termistor. Termistor je zapravo otpornik koji s promjenom temperature mijenja svoj otpor. Svi senzori vam rade zapravo na isti princip. Dakle, radi se o NTC ili PTC termistorima. Najčešće NTC. Šta znači NTC? To znači da se njegov otpor povećava sa padom temperature i obrnuto. Kod PTC otpornika, odnosno termistora, rastom temperature raste i njegov otpor, ali kažem 99% slučajeva imate NTC otpornik. Recimo, ovaj senzor je korišten u hrpetini automobila, od Ferrarija, Opela, Audi, pa čak i Chevrolet, dakle Boschov je. Odnosno, ovo možda čak i nije Boschov, neki aftermarket, odnosno ili BMW stavio svoj logo. Uglavnom, Bosch proizvodi senzoriku i koristi se u raznim automobilima. A kako radi? Recimo da je ovo vaš ECU i da je ovo vaš senzor. Ima dva kontakta. S obzirom da se rekao da se radi o termistoru, zapravo ću njegov simbol crtati kao običan otpornik i jedan kraj toga se spaja zapravo na masu, odnosno ground, dok se drugi odvodi u ECU. Crvenom ćemo ga nacrtati. Dakle, jedan kraj smo doveli na ECU. Sad, ECU unutar sebe ima ugrađen pull-up otpornik koji je zapravo spojen recimo na 5 V. Konkretno, ECU koji ću ja koristiti ima ugrađeni pull-up otpornik od 2,2 kΩ. Sad, kako on radi? Ovdje imamo graf temperatura ovisnosti o otporu i rekli smo da se njegov otpor smanjuje u ovisnosti o temperaturi, odnosno povećanjem temperature. Recimo, ovdje je 50 stupnjeva Celzija, dobit ćemo njegov otpor od recimo 2 kΩ i ovdje je 10 stupnjeva Celzija, njegov otpor je 30 K. Lupam.
cifre. Imate točno, sad ćemo staviti tablicu kako se zapravo ponaša ovaj ovdje termistor, ovisnosti o temperaturi. Pa tako znamo da je njegov otpor 2,5 kOhma na temperaturi od 20 stupnjeva Celzijevih. Dakle, na 20 stupnjeva njegov otpor je 2,5 kOhma, što bi značilo, ajmo reći da su približno isti, ajmo reći da radi lakše računice, da mu je otpor 2,2 kOhma. Dakle, ovaj napon se mora podijeliti na ovaj otpornik i na ovaj otpornik. Dakle, jednak će napon biti i na ovom s obzirom na njihove otpore, odnosno 2,5 volta je na ovom otporniku pad napona i 2,5 volta je na ovom otporniku. I sad ECU ima namapirane vrijednosti, dakle kad mu dođe 2,5 volta, on zna da je to 20 stupnjeva Celzijevih. Recimo temperatura motora nam naraste, dakle njegov otpor će past, to možemo vidjeti ovdje. Recimo sad ima 1K otpor, dakle padom otpora pada i napon na njemu. Sad će na ovom ovdje otporniku biti recimo 3,5 volta, a na ovom otporniku će biti 1,5 volta i ECU zna kad izmjeri između ove ovdje točke i grounda 1,5 volta da se radi o temperaturi od 30 stupnjeva Celzijevih. Recimo, kad bi se mjerio napon između ove točke i ove ovdje točke, uvijek mora biti 5 volta, odnosno ovo tu napajanje. Dalje skidamo senzor radilice. Imbus je u pitanju. Evo kako vam on izgleda, zapravo se radi o halovom senzoru, ista stvar je i kod bregastih. Sad kako on funkcionira, pa zapravo ovdje kad god prođe neki metal na njegovom vrhu, on generira signal. Dakle ima 3 žice, ground, napajanje i zapravo signal koji ide do ECU-a. Imamo ovako jedan trigger wheel koji se nalazi na radilici, senzor je postavljen ovako blizu ovih zubaca i zapravo okretanjem radilice ovi zubci induciraju napon. On prema ECU šalje kvadratni napon, dakle ili je 0 ili je recimo 5 V, 0, 5 V, 0, 5 V. Sad ovdje imamo trigger wheel koji ima 60 zubaca, odnosno 2 mu fale, tako da ima 58. Kreće se brojati od 0. Čemu služe ova 2 koja fale? Pa zapravo služe da bi ECU znao kad radilica ponovo kreće praviti recimo novi krug. I kad dođu ta 2 zubca zapravo imate prazninu signala, 2 ova signala fale i onda se opet krene inducirati isti ovakav signal. Sad problem kod ovoga je što ECU ne može samo na osnovu ovog senzora i ovog trigger wheela zaključiti u koji cilindar on treba ubrizgati gorivo i opaliti ga. Zato imate još jedan ovakav senzor na usisnoj i ispušnoj bregasti i na osnovu njega, naravno nema toliko zubaca, on recimo ima samo jedan zub, to ćemo pokazati kad rastavimo motor. Na osnovu njega on zapravo zaključi da li je motor u ispuhu ili se zapravo radi o kompresiji i treba brizgati gorivo. Znamo da motor mora napraviti 2 okreta radilice da bi napravio 4 takta, odnosno usis, kompresija, ekspanzija i ispuh. Dakle, ECU treba ubrizgavati gorivo samo kada se radi u usisu, a s obzirom da radilica radi 2 kruga, mi ne možemo znati kad se događa taj usis, pa se na osnovu bregastih određuje zapravo kad se radi usis i brizganje goriva. Također ćemo još detaljnije malo obraditi ovaj trigger wheel kad budemo spajali struju, ali evo čisto okvirno. Dalje skidamo poklopac ventila. Imate 11 ovakvih šarafa, matica, ne znam ni kako bih ih nazvao, zajedno sa podloškom i 4 ovakva koja vam dolaze ovdje gore, kraj bobina, koji zapravo na sebi imaju masu za bobine. I normalno pakovanje, sve za zimnicu. Sad idemo lagano u krug, šaraf cigerom i polako izdižemo poklopac ventila. Imate naravno brtvu oko njega, mi ćemo vratiti na mjesto, vjerojatno ću uzeti novu brtvu. I imate brtvu ovdje gdje su bobine. Baš se lijepo ovdje nakupila, ulje je redovno mijenjala koliko vidim, a kad bi se šalili. Ne vidim neka prevelika oštećenja, malke riseve mi imaju bregaste, odnosno ispušna. I ovdje možete vidjeti kako se ulje redovno mijenjalo. Vidite ovoga. Užas. Užas. Ali nema veze, opraćamo motor kompletno sve da bude kao iz tvornice. Idemo sad skinuti poklopac ove usisne bregaste. On je zapravo ovdje da kad otvorite, jer čep vam je ovdje na poklopcu ventila, kad otvorite čep da vam ne šprica gore ulje.
Sad prije nego skinem vanos i bregaste, idemo skinuti ovu remenicu radilice, vodenu pumpu i termostat, odnosno račun za termostat. Remenicu radilice ovaj će biti, mislim da se steže na 400 N, tako da će ga biti problem otpustiti vjerojatno, ali evo probat ćemo ga. Da bi skinuli termostat moramo prvo skinuti ovaj nosač motora. 11 i 13 su u pitanju. Dakle, gore je samo matica, dolje je šaraf. I sad skidamo termostat, imate dolje 2 desetke i ovdje jedna gore. 2-3 su vam jednake duljine. I evo vam je zapravo termostat. On dakle otvara i zatvara da tekućina iz motora ide u hladnjak na hlađenje. Da bi skinuli vodenu pumpu moramo prvo skinuti remenicu vodene pumpe. 4 šarafa jednake duljine. I za skidanje vodene pumpe imate 4 matice, 2 su ovdje i 2 su ovdje. Eto nam vodene pumpice. Ovo je vjerojatno neko mijenjao, mislim da u originalu dođe plastični ovaj impeler, ali nisam 100% siguran. Sad da vidimo šta ćemo napraviti. Opala. Evo, ovo je strojčina za otpuštanje. Evo kako vam izgleda taj glavni šaraf. I sad remenicu radilice lagano izvučemo van. Imate ovdje ovaj štif, tako da ne možete fulati, uvijek morate vratiti na isto mjesto. Ovdje na remenici radilice imate ovu oznaku, odnosno ovaj zarezić za TDC, Top Dead Center, odnosno kad je prvi klip u gornjoj mrtvoj točci. I ona vam se mora poklopiti s ovom tu oznakom na bloku motora. Ovdje nam je bila vodena pumpa, ona zapravo pumpa vodu kroz ove 2 rupe. I tu ide preko one račve što smo skinuli za termostat direkt u motor. Sad dok je termostat zatvoren, voda ne ide vamo van u hladnjak i dalje kako već ide, nego isključivo cirkulira kroz motor. Eventualno ide kroz hladnjak klime, kroz one cijevi koje sam u prošlom videu skidao ovdje kad mi je se otkačio motor tamo, ali sve dok temperatura ne dosegne recimo 90 stupnjeva, termostat neće otvoriti i hladnjak koji vam se nalazi napred ispred maske, odnosno ispod branika, neće dobivati vodu iz motora. Jednom kad termostat otvori, onda će voda cirkulirati kroz vanjski hladnjak i hladit će motor. Sad idemo skinuti ove ovdje poklopce od vanosa. Skidaju se imbusom, oba su identične, imaju podlošku. Idemo skinuti senzor ispušne bregaste, također se radi o halovom senzoru. Evo možete vidjeti razliku u izvedbi, ali način funkcioniranja je identičan. Sad iza ovih poklopaca imate opet torkse, ne znam kako ću uspjeti snimiti, vidi se. Ista stvar je s ove strane, ali su vam oni lijevi na ovaj. I sad možemo skinuti vanas. Imate 1, 2, 3, 4, 5, 6 desetki i 1 13 ovdje. Šest desetki i 13 je vijak. Sad vanos može dolje polako. I ovo vam kako vam izgleda vanos. Dakle, ovi šarafići mali torksi koje smo otpuštali su vam držali za ovu membranu unutra. Ove ovdje klipiće male. Pomoću tih klipića zapravo radimo rotaciju usisne i ispušne bregaste. Povlačenje tih membrana se događa pomoću ovih selenoida, odnosno obični elektroventil koji se pogoni pomoću uljne pumpe. Ovdje isto i povlači ili gura tu membranu i tako ona zapravo zakreće usisnu bregastu i ispušnu. Sljedeće što skidamo je ovaj španer lanca, nisam objasnio. Dakle, ovaj lanac je samo pogonski za usisnu bregastu, dok je ovaj drugi spojen skroz dolje na radilicu i on zapravo okreće ispušnu i usisnu bregastu. Radilica dok napravi 2 kruga, bregasta napravi 1. Zašto? Zato što jednom želimo otvoriti usisne ventile, odnosno usisavati zrak i gorivo, dok su preostala 2 takta kompresiji i ekspanziji, usisna bregasta i ispušna bregasta, odnosno ventili usisne bregaste i ventili ispušne bregaste zatvoreni. Kad budem rastavio motor pokazat ću vam točno o koje 4 takta govorim. Ovaj španava je glavni pogonski lanac.
Evo kako španer ima zapravo oprugicu unutra i pritišće bočno ovaj lanac. Ovo je trigger wheel koji sam vam pričao na početku, koji se nalazi na ispušnoj bregastoj. Dakle, kad senzor, on se nalazi negdje ovdje, senzor bregaste, kad on očita ovaj kut, to znači da se radi o usisu. I si zna da u cilindar 1 mora brizgat gorivo. Španer za ovaj bypass lanac vam je ovaj ovdje. Njega ovdje možete zaglaviti, imate rupicu. Sad idemo otpustiti ove desetke, 3 komada na ispušnoj i 3 komada na usisnoj grani. Skidamo ovaj trigger wheel. Možemo skinuti ove podloškice. Imate ovdje oznaku F kao front, dakle to vam je prednja strana da je ne bi okrenuli naopako. Možemo i ovo ovdje. Također ima oznaku F front. Skidamo ova 3 torksa. Jednake su duljine. Sad kad sam sve popustio možete zapravo vidjeti kako radi vanos. Dakle kad usisava ove klipiće sve se zakreće u desnu stranu i kad gura sve se zakreće u lijevu. Naravno sad je sve popušteno pa se bregaste ne okreću, ali da je sve stegnuto, on kad povuče ili pogura zakreće bregaste. Na njima također imate oznaku, na ovom unutarnjem zupčaniku imate oznaku, dakle točno treba ići na ovu oznaka na oznaku. Ne znam koliko možete vidjeti, ali ovdje fali zub. Dakle onaj pin ide na ovaj zub i to je to. Ista stvar je s ove strane. Skidamo i ovu podlošku. I sad ta dva zupčanika mogu van. Pazite samo da vam ne ispadnu iz faze, morat ćete ih fazirati nazad. Ja ću ih sad samo uhvatiti ovako sa vezicom i to je to. Ete ga, mislim mogu vam ispasti iz faze, imate alat naravno za faziranje, ja ga nemam, ali test vidit ću, možda ću ga mijenjati lanac, tako da ću morat svakako fazirati ponovo. No dobro, možemo skinuti ovaj španer. Drži se ovdje na desetki i imate 3 desetke ovdje iza. Najduža je sprijeda, onda 2 srednje dugačke i najkraća je ovdje. Evo njegovi vici. Sad možemo skinuti ovu vodilicu plastičnu za lanac. 2 torksa su u pitanju. Ovaj ovdje desno je duži, ovaj lijevo je kraći. Ovo ćemo morati uzeti novo. Sad još idemo otpustiti ove 3 dvanaestice. Uzmete 24. Uhvatite bregastu ovdje i popustite ove šarafe 12-icama. 3 komada su, iste su dužine. Ovaj ovdje dio vam ide u bregastu i sad skinemo lanac. Sad idemo skidati bregaste, prvo ćemo ispušnu pa ćemo usisnu. Na mostovima bregaste imate ove oznake A1, A2, A3 i tako dalje. A je nešto na njemačkom za ispušnu granu, a na usisnim bregastama imate E1, E2, E3 i tako dalje i tako dalje. Opet na njemačkom nešto. Dakle idemo sad sa ključem zakrenuti bregastu tako da samo A3 otvara ventile. To je recimo ovaj ovdje položaj. Dakle u ovoj poziciji A3 most je najopterećeniji, odnosno on je jedini otvorio ventile. Tako da ćemo popustiti sve mostove osim A5 i A3. Ta dva mosta ćemo popuštati lagano, dakle vamo 45 stupnja, vamo 45, 45, 45, 45 i tako dalje dok ne popustimo sve. Treba vam ključ 11 za usisnu i ispušnu granu. Ovo ću raditi ručno, čisto da malo dobijem osjećaj koliko je to zategnuto. I sad peticu i trojku idemo popuštati kako sam već rekao. Skidamo A3 i A5 most i bregasto možemo vani. Evo ga bregasta vani. Sad svi su dobri osim šestice. Šestica mi ima dosta risava. Ima i sedmica, ali nema toliko. Ove ostale su ok, ali to ću vidjeti s tokarom. Isto idemo napraviti sa usisnom bregastom. Dakle stavit ćemo i četvorku da otvara ventile. Svi ostali bi trebali biti raspušteni. Inače ćemo otpuštati sve osim četvorke i šestice. Možete vidjeti po brigovima koji su ventili otvoreni, koji su zatvoreni, recimo ovdje.
breg je gore, dakle nije na ventilu, odnosno na hidropodizaču, što znači da je usisni ventil na prvom cilindru zapravo zatvoren. Sljedeći, evo ga ovdje brijeg, također zatvoren, ovdje ne vidimo brijeg, što znači da je on otvoren, ovdje je brijeg zatvoren i ovdje su brijegovi zatvoren. I ovdje na zadnjem cilindru malo možda otvoren, ali ništa strašno. Skidamo mostove. I ove preostale popuštamo za 45. Skidamo njihove mostove. I usisna bregasta može van. Usisna bregasta mi zapravo izgleda super, nema nigdje riseva. Tako da izgleda samo ispušna dobila po blintu. Ali provjerit ćemo sa tokarom. Ovdje ispod bregastih i na usisu i na ispuhu možete vidjeti hidropodizače. Ovdje. Dakle, po njima idu ovi brijegovi od bregasti i oni zapravo otvaraju ventile. Sad, ovi hidropodizači općenito su brutalna stvar zato što sami štelaju sebe. Oni u sebi imaju kuglicu koja zapravo pušta ulje u njega i on se, recimo to tako, izdužuje. Dakle, kad dodirne bregastu, tlakovi se izjednače, kuglica se zatvara i on je zapravo poštelan. Sad ćemo staviti magnete na ove hidropodizače, tako da kad ih podignemo da nam ne popadaju van. Isto ćemo napraviti sa usisnom granom. Evo kako vam zapravo izgleda hidropodizač. Dakle, ovdje ulazi ulje kroz ovu rupicu i ulazi u ovu srednju komoru. Dakle, ovaj srednji dio je pomičan, ide gore dolje. I on se zapravo širi, odnosno podiže se sve dok ne dotakne bregastu. Kad dotakne bregastu, dogodi se ujednačavanje tlakova ulja u ovoj maloj komori i komori koja se nalazi ovdje. I zapravo se on sam poštala. Ovdje možete vidjeti ventile. Imamo 4 ventila po cilindru. 2 su usisna i 2 su ispušna. Oni imaju svoje opruge koje zapravo zatvaraju ventila. I imate ovdje 2. Sad možemo iskidati glavu. Imate 14 E12 i ovdje imate 2 E8. Ove 2 Torx 8 su vam bile ovdje ide duži, ovdje ide kraći. A ove 12 su vam bile po glavi raspoređene i njih ćemo mijenjati sa RP brezonima. I evo kako vam glava izgleda sa donje strane, odnosno sa strane cilindara. Vidimo da svaki cilindar ima svječicu, usisne ventile i ispušne ventile koji se zapravo otvaraju pomoću ovih bregasti i puštaju zrak i gorivo unutra ili ispuštaju sagorjelu smjesu van na uspuh. Sada vidimo stanje našeg bloka. Pa meni se ovo čini ok. Možemo skinuti brtu glave, ona ide nova. Klipove uvijek rade u paru, možete vidjeti prvi i zadnji su u TDC-u, što znači kad ovaj ide prema gore, radi kompresiju, ovaj u isto vrijeme recimo radi ispuh i obrnuto. Idemo sad okrenuti motor pa ćemo skidati karter dolje. Malo ćemo odmastiti šarafe. Idemo ih redom otpuštati, kroz okolo imate šarafe, 10-ke. I evo vam svi šarafi za karter. Imate ova 4 koja su različite dimenzije od ovih ostalih i oni vam dolaze ovdje iza. Ovdje idu ova 2 kraća šarafa, ovdje i ovdje idu ova 2 dugačka. Evo vam karter, on također ima brtvu. Ovo ovdje vam je usis za uljnu pumpu. Ona se nalazi ovdje i pogoni se također direkt sa radilice. Glavna mana kod ovih M52 motora je ta uljna pumpa jer se ova matica zna očarafiti i onda ostanete bez uljne pumpe i motor vam zariba. Tako da ćemo to morati definitivno prevenirati. Dalje idemo skinuti ovaj poklopac da možemo pristupiti lancima. 10-ke.
Evo vam svi vici od poklopca, iste dimenzije i imate ova 4 duža koja se nalaze ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Možemo skinuti lanac. Kidamo i ovu vodilicu lanca. To ide novo. Idemo sad skinuti uljnu pumpu. Prvo moramo skinuti lanac, odnosno novčanik. Kontra je na ovoj. Sad idemo skinuti uljnu pumpu zajedno s ovim poklopcem, 13-ice. Ovo su vam šarafi, ovi kraći idu okolo, dok ova 3 duža idu ovdje na pumpu direkt. Jedan, drugi, treći. I evo nam radilice, ovo je onaj trigger wheel koji sam pričao na početku. Dakle, njega čita senzor radilice da bi točno znao u kojem je stadiju radilica. I evo vam simulacija kako motor zapravo radi. Dakle, uvijek dva klipa idu u paru. Uzet ćemo za primjer ova dva. Dakle, oni se sad nalaze u TDC-u, top dead centar, odnosno gornja mrtva točka. Dok ovaj recimo ide prema dolje, radi usis, dok ovaj radi ekspanziju, odnosno smjesa goriva i zraka je opalila i ona ga gura prema dolje. Identična je stvar sa svima ostalima. I to je ono što sam pričao, da ECU pomoću senzora radilice ne može znati da li ovaj klip kad ide prema dolje radi usis ili radi ekspanziju, odnosno smjesa je već eksplodirala, ubrizgano je gorivo i zrak. I zato nam treba još jedan senzor bregaste, koji zapravo kaže da li ovaj usisava ili ovaj. Kako imamo TDC, odnosno gornju mrtvu točku, tako imamo i BDC ili donju mrtvu točku, a to je stanje kada je klip skroz dolje u najnižem položaju. I kompresija motora se određuje tako da uzmemo volumen kada je klip u donjoj mrtvoj točci i podijelimo ga sa volumenom kada je klip u gornjoj mrtvoj točci. Znači ovdje ide glava i zapravo ovdje ima neka zapremina. Ova ukupna zapremina se dijeli sa ovom zapreminom kada klip dođe u gornju mrtvu točku. Kod ovog motora kompresija je 10:2:1, što znači da se smjesa kompresira 10,2 puta. Kod turbomotora želimo smanjiti kompresiju, najčešće korištena kompresija je 8,5-9:1. Zašto? Zato što vi kad imate turbo i radi se recimo o usisu, taj zrak koji se nalazi u cilindru zajedno sa gorivom je već kompresiran i sad kad bi ga vi još išli dodatno kompresirati sa klipom, postoji velika vjerojatnost da će on sam od sebe opaliti, odnosno toliko će se zrak zgusnuti unutra i ugrijati da će se smjesa sama od sebe opaliti bez da opalimo svječicu. I zapravo se događa eksplozija prije nego što klip dođe u svoje stanje ekspanzije i možete napraviti havariju. Dakle, klip želi ići prema gore, smjesa detonira, ona ga gura prema dolje, a ovi ostali klipovi žele gurnuti ovaj klip prema gore i tu se događa problem, možete recimo saviti klipnjaču. Dakle, ovo je četverotaktni motor, postoji dvotaktni, ali nećemo sad o njima. Kako on radi i šta znači 4 takta. Prvi takt je usis, dakle klip ide prema dolje, usisava smjesu goriva i zraka, ventil usis nije bio otvoren, klip je stigao u donju mrtvu točku, ide prema gore, radi se kompresija, oba ventila su zatvoreni, odnosno sva 4 usisni ispušni, sabija smjesu, smjesa se pali netom prije decentra, smjesa eksplodira, gura klip prema dolje, to je ekspanzija, treći takt i četvrti takt je ispuh, otvara se ispušni ventil i klip ide gore i ispušta ispušne plinove. Idemo sad otpustiti klipnjače, drže se sa E12-icama. Jedan klip je vani, drugi, treći, četvrti, peti i šesti. Evo nam klipovi klipnjače. Ovdje imate leteće ležaje, dakle ova košuljica. To vam je zapravo leteći ležaj, evo možete vidjeti kako je stanje, malo je tu bilo grijanja, ali nije ništa strašno, vidjet ćemo kakva je radilica. U biti između njega i radilice ovdje, kroz ovu rupicu dolazi skroz ulje i to ulje služi zapravo da ne riba metal od metal, nego da sve klizi lijepo fluidno. Još jedan. On se s ovom polutkom zapravo drži za radilicu. Ako nekom traju klipovi klipnjače, nek se slobodno javi, ja stavljam sve kovano. Dalje idemo skinuti radilicu, 17 su u pitanju.
Ova zadnja dva ćemo morati skidati ovaj poklopac, tako da mora motor sa stalka, odnosno blok, i onda ćemo ga raskupusiti do kraja. Idemo sad skinuti ovaj dekl, imate 2 13 i 40. 2 13 i 40. Ovdje imate semering koji ide oko radilice. Možemo popustiti ostatak vijaka. I eto ga, youtuberi, rasturili smo motor komplet. Ovo su nam temeljni ležajevi. Evo da vidite njihovo stanje. Rekao bi izvanredno. Radilica mi se čini isto ok. Ne osjetim ja tu nikakve risave. Ali evo nek mi napiše neki stručnjak kako se malo bolje kuži šta kaže na stanje motora. Evo gornja polutka od temeljnih. Meni se to čini sasvim ok. Ovo sve rastavljeno nosimo kod tokara, odnosno ne sve, nosimo bregaste, glavu na ravnanje, radilicu na inspekciju i blok, on se skida, ona donja strana gdje ide glava. Skidat će se za debljinu brtve glave, one antene što sam vam pokazao u prošlom videu. Hvala svima koji su ostali do ovog trenutka, znam da je dug video, ali evo ne mogu nikako rascjepkati i napraviti brži. To bi bilo to za ovaj video, vidimo se u nekom narednom.